U svojoj prvoj službenoj utakmici u 2024. godini nogometaši Tomislava u Donjim Andrijevcima protiv Slavije iz Pleternice nisu nastupili u svom najjačem sastavu. Stoga je za njih ova pobjeda sa 2-0 očekivana, ali i vrijedna, jer je izborena bez svog najboljeg klubskog strijelca Ivana Tunukovića, koji je ujedno i drugi najučinkovitiji u cijeloj trećoj ligi Istok. Osim njega, također zbog žutih kartona, izostao je i Stjepan Babić, dok zbog ozljeda nije bilo Tomislava Bliznaca i mladog stopera Karla Kokanovića, koji se ozlijedio na pripremnoj utakmici u Klakaru. Niti ekipa iz Pleternice nije bila kompletna, pa tako trener Ninoslav Parmaković nije imao tri igrača iz prve postave, Hrvoja Ančurovskog, pa Filipa Kocijana i Pavu Nikolića. Domaća momčad koju odlično vodi Bernard Brnić bila je bolja tijekom svih 90 minuta, te je osim dva gola, tri puta pogodila okvir gostujućih vrata, stoga je njihova pobjeda sasvim zaslužena. Malo smo se pribojavali ove utakmice, jer smo bili bez Tunukovića, jedine naše špice i Babića, ali eto, svi koji su zamijenili ih, odigrali su stvarno dobru utakmicu i imali smo i još dvije, tri šanse i prečku i ne znam, 10 kornera i više. Mogu biti sretan i zadovoljan i mogu čestitati sam svoje ekipi. Ali ja se nadam da ćemo mi pobijediti u Našice. Barem idemo da pokušamo pobijediti. Nemamo mi neki veliki roster igrača da ja sad mogu bez 2-3, ono, kako se kaže, standardna i kapitalna igrača nešto očekivati. Međutim, ovi momci što su danas odigrali, mislim da ja sa većim dijelom utakmice mogu biti zadovoljan i zadovoljan sam prvenstveno na planu pristupa. Znači, ovim putem čestitam ekipi Tomislava na reću zasluženoj pobjedi. Treba puno strpljenja, treba puno vremena da ti igrači stasaju i da budu jednog dana, ono, kako se kaže, pravi trećeligaški igrači. Prvi udarac u okvir gostujuće gola imala je momčad Bernarda Brnića u 22. minuti preko mladog Stjepana Kruljca, koji je na ubačaj Ivana Jelića šutirao u mladog vratara Slavije Ivana Kraljaka. Samo minutu nakon toga domaći su postigli vodeći pogodak. Naime, iz slobodnog udarca lijepo je pred gol ubacio David Radman, dok je na pravom mjestu bio Josip Balentović, koji je pogodio gredu, međutim lopta mu se vratila i on ju je poslao u mrežu za svoj treći gol u ovoj sezoni, s kojim je donio 1-0. Naravno da je početno vodstvo dignulo sastav iz Donjih Andrijevaca, koji je u 26. minuti opasno zaprijetio preko vrlo dobrog Ivana Jelića, koji je gađao suprotni kut, ali nije bio dovoljno precizan. Zato je u 28. minuti precizan bio David Radman, koji je dobio loptu od Josipa Balentovića, te se odlučio na udarac i svojim petim golom u prvenstvu odvostručio je prednost Tomislava na 2-0. Prvu prijetnju gosti iz Pleternice imali su u 34. minuti preko kapetana Tomislava Ognjenčića, koji je nakon povratne vrlo zapaženog Bakira Rekića šutirao preko gola. Mogli su domaći u prvom poluvremenu imati i 3-0, međutim raspoloženi Balentović u 39. minuti nakon kornera Karla Kokanovića pogodio je gredu. U drugom poluvremenu momčad iz Donjih Andrijevaca sigurnom igrom držala je vodstvo 2-0, te je imala nekoliko lijepih prigoda, prije svih brzonog i Karlo Kokanović, kojem je samo nedostajala realizacija. On se našao u nekoliko dobrih situacija u kojima ili nije bio precizan ili mu je sve pokušaje obranio vratar Slavije, 19-godišnji Ivan Kraljak. Na samom kraju, u 89. minuti, domaći su i po treći puta na utakmici pogodili okvir gola, a učinio je to Ivan Jelić iz slobodnog udarca. Na kraju je ostalo 2-0 za nogometaše Tomislava, koji su tako zabilježili 9. pobjedu u sezoni, dok je Slavija u Donjim Andrijevcima upisala i 9. poraz. Pa da, znači, uz tolike nedostatke, trenirali smo u pripremama, pokazali smo, pobjeđivali smo i radili smo naporno ovaj tjedan i vratili nam se na utakmicu. Zbog toga je bilo ozljeda jer smo mijenjali podloge sa umjetne na tvrdu podlogu, tako da dobro je sve u svemu na kraju. Za Stjepana Kruljca, znači, dečko se fino uklopio u ekipu, radi, trči, pomaže nam i to je to. To je nečekivani nabačaj s desne strane, talent bio odbijena lopta sa niko nije očekivao i sa 1-0. Drugi gol isto, poskizan se igrač i opuca slučajno i pod prečku izvanu. Pa nisam baš ono pravi, baš, ali idem polo po kolo i da se od sad. Svi smo iz Pleternice, par igrača iz Broda i učinio su mladi igrači, ali trudimo se.
S ovom pobjedom, nogometaši Tomislava zadržali su treće mjesto na prvenstvenoj ljestvici, ali su se drugoplasiranoj Đakovo Croatiji sada približili na bod za ostatka. S druge strane, Slavija je ostala na 13. poziciji, te ima isti broj bodova kao i 14. Kutjevo. Međutim, njima se sada na bod primakao Tomislav iz Cerne, koji je na pretposljednjem mjestu.